Lupo! Lupo! E hey, boh, Carmelo, se arriva, es. Hai, devo meno. Šepurinu, jedno od dva naselja na Prviću, otoku Šibenskog arhipelaga, pokazat će nam prijatelji. Naš snimatelj, Carmelo Kursar, koji je doplovio iz Srime, i povjesničar Ljubomir Antić, koji nas je dočekao u svojoj obiteljskoj kući. Obojica su ovdje rođeni, prijatelji su od ranog djetinjstva i premda žive u Zagrebu, Šepurina je mjesto kamo se, kad god mogu, vraćaju svojim korijenima, uspomenama, prošlosti, svojoj, svojih obitelji i cijeloga mjesta. Pa tko bi poželio bolje i autentičnije vodiče? Premda udaljena od kopna ne više od 900 metara, Šepurina je uspjela sačuvati zatvorenost otočkoga mjesta i istodobno biti lako dostupna. To je posve sigurno bio jedan od razloga zašto je ovdje i osnovano naselje, o čijem se imenu još vode rasprave. Najvjerojatnije je da potječe od riječi Sipurina, kako se ponegdje u Dalmaciji označava mješavina slatke i morske vode. Pa je tako u bunaru, u središtu mjesta, bila voda Šepurina. Po njoj je ime dobio i trg. Već i prvi pogled otkriva iznimno slikovitu cjelinu, a detalji poput kamenih kuća u nizu svjedoče da se još od davnina itekako pazilo na skladno i promišljeno oblikovanje prostora u kojem je početkom 20. stoljeća živjelo oko 1700 stanovnika. No, prepustimo se našim vodičima, koji jedva čekaju da nam pokažu svoju Šepurinu. E, živjeli, gdje ste? E, evo la! Ovo je inače bila škola, rekao bi, prvo sve su vrate, jer ovo je jedna od najvećih kuća. Sela je bila onda slobodna. Tako da je moja mati išla u nje u školu. Zgrada zapamćena kao škola je i rodna kuća svećenika Franjevca Ante Antića, koji je umro na glasu svetosti. I ona je, kao i većina ostalih ovdje, građena od kamena sa susjednog otoka Tijata, jer onaj prvički nije dovoljno kvalitetan za gradnju. Kuće se, gotovo u pravilu, nisu žbukale, a i one najjednostavnije i najskromnije imale su okvire i pragove prozora, konzole, lukove, oluke od cijenjenog i skupog bračkog kamena, koji je znatno oplemenio, inače, jednostavnu pučku arhitekturu. Kada pogledate ovo iza mene, onda je posve očito da je Šepurina zadržala svoju autentičnost, osobito kada je riječ o pučkoj arhitekturi. Po mom sudu zato postoje tri razloga. Jedan je onaj prednost zaostalosti. Naime, jednu 30 godina nakon Drugog svjetskog rata u Šepurini je sve stalo. Ljudi su odlazili, a ovi koji su ostajali bili su siromašni i oni jednostavno nisu imali nikakvih mogućnosti da zahvaćaju u prostor. Šepurina je stajala takav kakva je. Nakon toga situacija se je počela popravljati i ljudi koji su počeli adaptirati, dograđivati itd. imali su više novaca i to su radili puno kvalitetnije. Drugi razlog bi bio taj što Šepurinjani nikad nisu bili opterećeni gradom, nisu bili impresionirani gradom, nikad nisu htjeli, nisu išli za tim da Šepurinu dizajniraju tako da sliči na grad, premda su to mogli. Oni koji su to pokušali napraviti, obično nisu uspjeli, a mi koji to nismo pokušali, mi smo uspjeli, zadržali smo svoju autentičnost i zapravo možda upravo zbog toga Šepurina se danas i po načinu života i po mnogo čemu približila nečemu što sliči kao grad. Treći, ali ne manje razlog, je taj što su Šepurinjani uvijek imali osjećaj da to što imaju, da je to neka vrijednost. I oni su tu vrijednost po svaku cijenu htjeli sačuvati. Tome su onda pridružili i ovi ljudi koji su dolazili sa strane. Jer zašto je netko došao u Šepurinu? Zato što mu se taj ambijent svidio. Prema tome, on ako je zahvaćao u taj ambijent, on je također nastojao da ga time ne naruši, nego da ga očuva, da ga čak i unaprijedi i tako dalje. Doista, prostori i kuće koji se obnavljaju potvrđuju želju da se ne naruši cjelina, a da se pažljivim zahvatima oni ipak prilagode potrebama sadašnjih stanara i da, najkraće rečeno, ponovno budu udobni domovi za boravak tijekom cijele godine ili samo ljeti.
Šepurinu su u uvali na jugozapadnoj strani otoka Prvića vjerojatno počeli graditi prebjezi pred Turcima. Prve su kuće bile na neplodnim uzvisinama, no stanovništvo se postupno spušta prema obali i tako nastaje mjesto koje kao da raste iz mora. Naime, da bi se sačuvali plodni vrtovi, obala se nasipava i na njoj se podiže prvi red od 60 kuća. Nakon njih slijede i ostale, organizirane u nizove ili pak skupine, da bi se ograničeni prostor za izgradnju što bolje iskoristio. Šepurinu s otoka Tijata gledamo kao sigurnu luku, udoban dom i nadasve kao skladnu sliku kakvu je mogao naslikati neki stari majstor, želeći veličati sinergiju prirode i rada ljudskih ruku. Još prije formiranja stalnih naselja, Prvića u 16. i Šepurine u 17. stoljeću, otok je bio omiljeno povremeno boravište šibenske vlastele, koja je ovdje imala posjede i ladanske kuće. Ovamo se dolazilo da bi se odmorilo od života u gradu, uživalo u dokolici, nadziralo poljoprivredne radove, ali i da bi se izbjegle epidemije kuge, koje su nerijetko znale desetkovati stanovništvo. Isto tako, otok je bio idealno sklonište u trenucima kad su se Turci osobito žestoko obarali na Šibenik, a to se tijekom 16. i 17. stoljeća često događalo. Od tih 50 ljetnikovaca ostale su samo ruševine, zidovi, mirine, kako ih ovdje nazivaju, uronjene u krajolik i vegetaciju. Uz ljetnikovce su bile i poljoprivredne površine. Netko ih je, naravno, trebao obrađivati. Budući da autohtonog stanovništva nije bilo, vlasnici zemlje pronalaze prikladno i korisno rješenje. Na otok naseljavaju izbjeglice pred Turcima iz obližnje Srime, ali i iz udaljenije Dalmatinske zagore. Doseljenici postaju koloni, što znači da zemljoposjedniku daju dio, od petine do polovine godišnjeg uroda. Glavna poljoprivredna kultura bila je vinova loza, a proizvodilo se i maslinovo ulje, voće i povrće, pa i žitarice. Zlatno doba šepurinskog vinogradarstva prekinula je u drugoj polovini 19. stoljeća filoksera, bolest vinove loze, od koje se ni mjesto, ni njegovo gospodarstvo nikada neće potpuno oporaviti. Pomalo su počeli propadati i ljetnikovci, sve dok od njih nisu ostale samo ruševine, koje više ne dopuštaju ni da naslutimo kako su izgledali. Pa ipak, jedan je, u središtu Šepurina, kao nekim čudom preživio sve mijene i izazove vremena. Evo, tu sam ja dolazio svoje vremeno dok je još ovo bilo u boljem stanju. Dvorac plemičke obitelji Draganić-Vrančić jedina je sačuvana svjetovna građevina iz doba prije nastanka naselja. Pripadao je i Faustu Vrančiću, koji se, među ostalim, proslavio izumima objavljenima u dijelu Makine Nove i petojezičnim riječnikom objavljenim u Veneciji 1595. gdje se prvi puta čakavski hrvatski ravnopravno spominje uz odabrane europske jezike. Nažalost, dvorac nije dovoljno stručno obrađen ni valoriziran. Stara crkva. Možemo sad proći od ozgo. U središtu Šepurine, na istoimenom trgu, je i takozvana Stara crkva iz 1620. posvećena našašću Svetoga križa i Svetoj Jeleni, koja sa zvonikom iz 19. stoljeća dominira mjestom, čiji je razvoj uvelike povezan s razvojem vjerskog života. Nagađa se naime da su ovdje još u 10. stoljeću živjeli Benediktinci, no pouzdano se zna da su Franjevci bili prvi redovnici na otoku. Oni 1461. grade samostan oko kojeg se formira naselje Prvić Luka i gdje je do sredine 19. stoljeća bila jedina župa za sve stanovnike otoka. No kako je Šepurina rasla i brojem stanovnika nadmašila Prvić Luku, napokon se i ovdje osniva župa čije središte postaje crkva Svete Jelene. Zvona s njezina zvonika pozivala su na bogoslužje, ali i obavještavala o događajima važnim za cijelu zajednicu. Crkva Svete Jelene vjerojatno je nastala proširivanjem, odnosno dogradnjom neke starije bogomolje, o kojoj za sad nema podataka. No ono što vidimo jeste da je unutrašnjost doista velika, za tada još malo naselje.
a možda su ambiciozni Šepurinjani već tada slutili da ih čeka svjetla budućnost i da će i ova crkva postati premala za sve vjernike. Od umjetnina svakako je najvredniji oltar. Dinamična i bogata ornamentika, patetične i nemirne poze likova svetaca, pozlata i polikromija, otkrivaju da je riječ o iznimnom baroknom ostvarenju. Potječe iz neke od venecijanskih radionica iz kraja 16. ili početka 17. stoljeća, a po ukrasnim elementima blizak je drvenom pozlaćenom okviru u dvorani Velikog vijeća u Duždevoj palači u Veneciji. Posebnost ovoga oltara su i minijature s likovima svetaca koje se skladno uklapaju u ovu razigranu cjelinu. Za povijest mjesta od svih ovih važnih detalja koji su u ovoj crkvi možda je najvažnija ova krstionica. Naime, u njoj su se krstili mnogi ljudi čije značenje je nadišlo značenje mjesta i predstavljali su značajne osobe, recimo na razini Dalmacije ili na razini Hrvatske. Ja bih samo spomenuo neke. Recimo, Jakov Cukrov je bio najpoznatiji proizvođač zvona u Dalmaciji. Romano Vlahov je bio jedan od najpoznatijih proizvođača likera u Dalmaciji. Tu su zatim neki svećenici, ne treba ni spominjati posebno oca Antu Antića, zatim Ambroza Vlahova koji je bio jedan od utemeljitelja hrvatskog katoličkog pokreta početkom 20. stoljeća. Ovdje se vrlo vjerojatno krstio i hrvatski poznati povjesničar Jere Jareb. A sada od stare pođimo k novoj crkvi. Jel ima vode u gusterni, ili se koristi sa? Pa ne koristi se, ali vode nešto ima, jer ima ovaj prirodni cvijet. Da, da. Evo sad recimo da je ovu muru posjeći, onda bi se vidjela crkva odavde. I uopće nemaš strane pogleda. To su moje tri masne. Da. Vidio sam te kad prošlo, pretprošlo lito, kad si kupao ovdje masno. Da, da, da. A inače mi je sadnice daje frde. Frde, jel? Ove tri masne. Da. Tako. Ova crkva dobro stoji još, a? Dobro, ovdje sam držao se. Tako. Ovdje smo igrali mnogo. Ne bilo zabranjeno, pa je bila crvena ploča, kaže, zabranjeno je igrati na prostoru vode i crkve. Crna ploča, a crvena slava. Čemo snimiti ovo? Možeš. Kad inače, kad je crkva bila praktički gotova, sa ovog dijela pao je neki radnik i ubio se. To je ovaj, to isto ide uz ovu crkvu. Sama činjenica da je uz jednu postojeću crkvu u jednom selu sagrađena druga ovakva velebna crkva dovoljno govori da je u vrijeme njezinog građenja, to je bilo druga polovica 19. stoljeća, da je mjesto doživljavalo jedan prosperitet. Ona je posvećena 1878. godine, a građena je od priloga mještana, ali jednim dijelom i iz austrijskog proračuna. Nakon što je sagrađena, unutra se opremala prilično sporo, tako da su neki oltari sagrađeni i 20-30 godina nakon njezinog posvećenja. Inače, u ovoj crkvi smo se počeli duhovno formirati, Karmelo Kursar i ja. Mi smo ministrirali, doduše, ne za ovim oltarom kojega ovdje vidimo, nego za jednim oltarom koji je ovdje bio prije liturgijske reforme, prije drugog Vatikanskog koncila, koji sada više ovdje nije i nije nikakva šteta da je uklonjen, jer nije bio neke osobite vrijednosti, bio je drveni, bio je neko privremeno rješenje, tako da se bezbolno s njime se oprostilo. Među oltarima najzanimljiviji je ovaj svetih Fabijana i Sebastijana. Slika je možda jedan od mladenačkih radova Emanuela Vidovića. Šetnja Šepurinskim ulicama otkriva nam stoljeća racionalnog i sustavnog oblikovanja mjesta u kojem se život nastavlja i gdje ni ruševne kuće nisu samo ideja o prolaznosti. Nešto što je tu, a sutra možda više neće biti. One čekaju strpljivo i samouvjereno da ih u pravi čas prepozna prava osoba i vrati u život.
ovoj kući to se već dogodilo. Njezini su je vlasnici obnovili i namjestili pokućstvom i predmetima kakvi joj pripadaju, kakvi su u njoj vjerojatno i bili. Ali ona ne želi biti samo ukras, ogledni primjer kulture stanovanja u prošlosti. Ova soba još može podariti miran san i ugodno buđenje, među stvarima koje bi netko možda nazvao antikvitetima, koji se više gledaju nego koriste. No, mi vjerujemo da je jedino njihova svakodnevna uporaba najbolja spona s tradicijom. Veza s tradicijom može se njegovati i čuvanjem ili obnavljanjem malih rituala, koji su, nakon napornog rada u polju ili u kući, bili dio svakodnevice ovdašnjih žena. Ručni rad, da bi se ukrasila ili sašila odjeća, gotovo da je utonuo u zaborav i postao vještinom koju još samo rijetki njeguju. Sve što nam treba može se kupiti i odbaciti kad dosadi ili izađe iz mode. I kad ne bi bilo tako, naš bi se pomno građen potrošački svijet vjerojatno srušio, jer drugačije i ne znamo funkcionirati. Pa ipak, zadivljeni smo kad se iz starinskih škrinja, poput pravog blaga, izvade odjeća, ukrasi koji se možda i stoljećima nisu mijenjali. Vidjeti ih možemo samo, imamo li sreće, u nekoj privatnoj zbirci, u muzeju ili na folklornim priredbama. Dio povijesti Šepurine može se vidjeti u ovoj privatnoj zbirci, jer pravoga muzeja još nema. Više od 1000 eksponata smještenih u jednoj od najstarijih ovdašnjih kuća tiho i nenametljivo priča svoju priču, u kojoj će rijetko koji segment života u mjestu i na otoku ostati zanemaren. Treba si samo dati vremena, upotrijebiti malo mašte i u svemu izloženome prokrčiti put kroz svakodnevicu, kroz poslove na moru, u polju, u vinogradu, životu u kući, gdje je, dok nije bilo električne rasvjete, jedan od najvažnijih i najkorisnijih predmeta bila petrolejka. Kava se mljela ručno u mlincu, koji joj je, kažu, davao posebnu nezaboravnu aromu. U boljim kućama našao se i šivaći stroj, a osobito su na cijeni bile singerice. Nezaobilazne su i alati i drugi pribor, o čijoj namjeni možemo samo nagađati. Premda je čitav Prvić bio obrađen, nije mogao hraniti sve stanovnike, pa Šepurinjani, osobito u 18. i 19. stoljeću, šire posjede na susjedno kopno i otoke. Na ovome sugestivnome mjestu poviše Šepurine, odakle se pogled pruža i na dio tih nekadašnjih posjeda, prisjećamo se da je tada na ovim padinama bilo živo u svako doba godine, pa nije slučajno da je uz vinograde podignuta i kapelica, uz koju bi mnogi zastali kad bi išli na posao ili se vraćali kući. Marljivi i radišni Šepurinjani mogli su, kad je bila dobra godina, proizvesti više od 200 vagona vina, što im je jamčilo sigurnost, blagostanje i mogućnost da izgrade velike i udobne kuće. Jednu, koja izgleda poput slike iz nekoga imaginarnog otočnog spomenara, našli smo gotovo skrivenu neobuzdanim mediteranskim raslinjem, koje bi se lako moglo pretvoriti u mali perivoj, kakav je možda ovdje i postojao kad se u kući živjelo. Iza čvrstih kamenih zidova, mjesto je bilo i za konobu, i za kuhinju, i sobe za obitelj, koja je nakon napornog dana utočište mogla naći u sigurnosti doma. Isto zanimljivo, ova prava bolja. Ona je u kontinuitetu možda i 150 godina. Čekaj, snimit ćemo. Jer je ona je bila i svojevrsni simbol političkog opredjeljenja. Evo i ova vrata imaju svoju priču, recimo. To najmanje 150 godina je uvijek ista bila plava boja i to zbog toga što u vrijeme kad su ona vjerojatno postavljena, to je bilo onaj vrijeme sukova između Tolomaša i narodnjaka Hrvata i onda su Tolomaši vrata pituravali u zeleno i škure, a Hrvati narodnjaci u plavo. Znači, ovo je šaladur, to je isto... To je inače bilo dobro vino u ovoj konobi. S
Sukobe između narodnjaka i autonomaša više ne pamte ni najstariji Šepurinjani, premda je borba za politička stajališta posve sigurno utjecala na odnose u zajednici. Ti su prijepori preživjeli još samo na razini, ne svima razumljive, neverbalne komunikacije, a njihovi tragovi nakon toliko vremena daju slikovitost povijesnoj jezgri. Ona je velikim dijelom i nastala u doba kad su sukobi bili najžešći, to jest od sredine 19. stoljeća, kad se bilježi i najveći gospodarski rast. Budući da mjesta za širenje naselja nije bilo, grade se višekatnice s malim dvorištima ili čak i bez njih. Raspored je svugdje bio isti. Konoba u prizemlju, povišenje sobe za spavanje, a pod krovom se kuhalo i boravilo tijekom dana. Ta racionalna i logična rješenja odavno su i ovdje napuštena, no to se, barem izvana, ne može ni naslutiti. Starinske kuće dobro čuvaju svoje tajne, baš kao i navike svojih stanovnika. Sačuvani su i prolazi među kućama, zajednički prostori koji vode do mora, nezaobilazne konstante u svakodnevici otočana, koja je čuvala njihovu izoliranost i istodobno omogućavala vezu sa svijetom. A da bi sve to doista funkcioniralo, bila su potrebna plovila. Danas je glavna veza između Šepurina i kopna brod Tijat, koji poput svojevrsnog tramvaja više puta dnevno spaja Šibenik, otok Zlarin, Prvić Luku, Šepurinu i Vodice. Svako njegovo pristajanje mala je svečanost i za one koji dolaze i za one koji odlaze. Ova redovita spona s kopnom nije istisnula tradicijska plovila. Budući da im je velik dio posjeda bio na kopnu ili drugim otocima, Šepurinjani su do njih nekako morali doći. U početku veslajući, a tek poslije jedreći. Brodovi su ponajviše bili gajete do 7 ili 8 metara, jednostavne za manevriranje i ujedno praktične, jer su se na njih mogla utovariti drva, ljetina i ostale potrepštine. Gajete su osim jedara imale i 4 vesla, kojima su veslali i žene i muškarci. Gajete su služile i za ribarstvo, u kojem su Šepurinjani bili vrlo uspješni, pa su po broju ribarskih lađa, mreža i drugog alata prednjačili u odnosu na okolna mjesta. A ne smijemo zaboraviti da im je to bila samo usputna djelatnost. Gajete i njihova latinska jedra nisu završili u ropotarnici povijesti, dapače. Uvjerilo nas je u to nekoliko posada koje su se rado priključile našoj ekipi. A ne smijemo zaboraviti ni da se u šibenskom akvatoriju često održavaju regate na kojima se vodi nemilosrdna borba kako bi se dokazalo tko je brži, bolji, uspješniji. I to je jedan od načina revitalizacije Šepurina pa i drugih okolnih mjesta i otoka. Korak prema suživotu s tradicijom. Kada riječ o demografiji i o otocima, onda ljudi koji o tome govore kao da imaju neku obvezu da govore po jednoj špranci, a to je da govore isključivo o nekakvoj depopulaciji, o nekoj praznini, o tome da jednostavno tu nema života, da tu vlada dosada i tako dalje. Šepurina jeste ispražnjena, ona je doživjela demografsko pražnjenje, međutim ona nije ispražnjena. U Šepurini danas žive ljudi koji, evo da bude malo romantičan, koji i vole, koji strepe i koji se nadaju. Ljude koji jednostavno doživljavaju svijet kao i svi drugi ljudi. Nas otočane ponekad doživljavaju kao neku posebnu vrstu. To jednostavno nije točno. Ona živi svojim autentičnim životom, taj će se život i dalje nastaviti. I ono što je najvažnije što bih htio istaknuti, a to je da u Šepurini još uvijek imate kritičnu masu ljudi koji planiraju svoju budućnost. A dok je takva situacija, dok imate ljude koji planiraju svoju budućnost, vi jednostavno ne možete govoriti o umiranju, o izumiranju nekoga mjesta, nego dapače to mjesto živi, to mjesto ima ne samo svoju prošlost, koju Šepurina bez sumnje ima, nego ima i svoju sadašnjost, dapače on takvo mjesto ima i svoju budućnost. A jedan od ključeva budućnosti je i dijalog s prošlosti, s ljudima, običajima, navikama, koji su, kad s njima razgovaramo ili ih se samo sjetimo, i dalje s nama.
mjesto mene vežu, recimo, najranija sjećanja. Nisam više imao 3-4 godine kad me mama nosila u Naramku, to je bilo na večer, jer tu sam bio po danu, tamo sam spavao i onda sam, to mi je tako ostalo u sjećanju. Ljudi, sve crno, nije bilo struje, sve je mračno i samo vidiš onaj žar cigareta kako uvlače. 5-10 tih žarova na razi i to me ovaj... Evo, činjenica... Ja, ne bilo svitla. Ne bilo. Pa činjenica da sam to zapamtio dovoljno govori koliko me to impresionira. Ovo se zove po bandiru, je li? Po bandiru. Po bandiru. I ovdje su sjedili samo muškarci. Ovdje ženama nije bilo mjesto. Pa ni sad žena. I obično bi se pričalo o ribarenju, o vremenu, gdje će se sutra ići, šta će se raditi. Bilo bi tu, po 20 ljudi bi sjedlo. Ovo je bio špica, centar.